Mi smo katolička udruga i naše poslanje je pomoć trudnicama, majkama i ženama u svakom pogledu. Imamo u Zagrebu dvije kuće za smještaj. Jedna kuća je za mame i bebe, a jedna nam je sigurna kuća za žrtve obiteljskog nasilja. Evo, pokušavamo na svaki način pomoći majkama i školovanjem i autoškolama. Želimo ih osnažiti za jedan normalan život, ohrabriti ih. Želimo im zapljeskati jer su odabrale život umjesto smrti, jer mnoge naše majke koje dođu u udrugu su bile čak i prisiljavane na pobačaje. Mi kao udruga štitimo život od samog začeća i trudimo se pomoći tim mamama da evo, odluče se za život, da rode to čedo. Nijedna nije zažalila, vjerujte mi. Svaku koju ćete pitat da li je sretna što je ipak djetešce ostalo na životu, svaka će biti presretna. Svaka koja je to učinila sigurno je požalila i evo, mi ćemo se u svakom slučaju truditi da se to nikada ne dogodi. Evo, tu sa mnom su naše mame iz naših kuća, naša djeca. Evo, ovo je Gabriel, naš. Mi uvijek idemo nekako svi skupa i na duhovne obnove i na nekakva događanja. Zbilja radosno širimo naše zajedništvo. Volim svu našu djecu kao da su moja vlastita. Zvone, uzmite. Gabriel, Gabriel će cijeli ambon srušiti. Htjela sam reći danas dok sam se vozila u autobusu, došli smo iz Zagreba, razmišljala sam što reći mladima u Sisku. I, jer evo, nemam baš vremena pripremati neke govore i nekako ući u dubinu, uvijek smo u žiži nekoj zbivanja i jurnjavama. I nekako mi je došlo na srce, a to mi se potvrdilo sad u uvodu ovog programa čitavog, reći mladima jednu jako važnu stvar. Kad se dogodi neka teškoća života, a to može biti i trudnoća neplanirana, da se zagledaju u ovaj križ. Jer sva teheza i sva mudrost ovoga svijeta upravo se nalazi u tom križu.